Ovo ne pišem da vas zasramim, nego da vas opomenem kao svoju ljubljenu djecu. Da iz bezbroj učitelja imate u Kristu, ipak nemate mnogo otaca, jer vas ja evanđeljem rodim u Kristu Isusu. Zato ne zaklinjem vas nasledujte. Upravo sam radi toga i poslao k vama Timoteja, svoga ljubljenoga i vjernoga sina u Gospodinu. On će vam dozvati u pamet moja pravila vladanja u Kristu, kako ih učim svagdje i u svakoj crkvi. Neki su se oholo uznijeli, kao da ja neću doći k vama, ali eto me ubrzo, ako Gospodin htjedne, i tada ću vidjeti nešto govore te oholice već što mogu, jer kraljevstvo Božje nije u riječi, nego u snazi, što volite da dođem k vama sa šibom ili s ljubljarom i blagim duhom. Dobro večer, braćo i sestre. Evo još jedan četvrtak došao gdje proučavamo prvu poslanicu Korinčanima. Danas ćemo završiti četvrtu glavu, ali ja bih se odmah na početku pomolio. Gospode, hvala ti za ovaj dan, Gospode. Hvala ti za tvoju ljubav, hvala za tvoju milost. Hvala ti što si nam dobar, Gospode. Hvala ti za tvoju vjernost, Bože, što si vjeran svojoj riječi, vjeran svojim obećanjima, Gospode. Hvala ti što se ti brineš za svoj narod, za svoju crkvu, Gospode, i mi slavimo tvoje sveto ime. Neka tvoje sveto ime bude proslavljeno, Gospode. Ovu večer ovdje među nama i dajemo se u tvoje ruke, Gospode, molimo da nam govoriš kroz svoju svetu riječ, Bože. Želimo biti otvoreni, Gospode, za tebe, za tvoju riječ, za tvoga Duha Svetoga. Želimo da nas tvoj Duh Sveti ispuni, Gospode. I želimo tebe proslaviti, Isuse, večeras. I dajemo naše brige, naše terete, naše probleme, dajemo tebi, jer se ti, Isuse, brineš za nas i hvala ti na tome. Amen. I evo, znači danas završavamo 4. glavu poslanice Korinčanima. Ne znam kad će ova korona da stane i kad ćemo moći da se okupljamo. Mi smo se već počeli okupljati utorkom na molitvu, ali evo i dalje mora biti distanca, znači između nas, moramo i dalje nositi naše maske. Molimo se da ovaj virus korone znači stane, ali isto tako znamo da je Bog u kontroli i nemojmo to nikada zaboraviti. I što je Marko čitao već ove stihove, apostol Pavao kaže i piše crkvi u Korintu, kaže ne pišem da vas zasramim, nego da vas opomenem ili da vas urazumim kao svoju ljubljenu djecu. I ovdje vidimo, znači kakvi su oni bili prema Pavlu, a s druge strane vidimo kakav je Pavao prema njima. I kaže, oni ih želi urazumiti, oni želi opomenuti kao svoju djecu. I ko od nas ne želi, znači, opomenuti svoje dijete, ko ne želi opomenuti, znači, svoga sina. I takav je Pavlov odnos prema Korinčanima. On se prema njima ophodi kao prema svojoj djeci. I često mi čujemo da ljudi kažu, pa nismo mi zaslužili bolje. Međutim, da li nama Gospod daje onako kako smo mi zaslužili? Ili nam daje sasvim nešto drugo? I možemo pogledati u Psalmu 103, Psalam 103, kaže nam riječ Božja ovako, kaže da milosrdan i milostiv je Gospod, spor na srdžbu i vrlo dobrostiv. Jarostan nije za vječna vremena, niti do vijeka pamti srdžba njegova. Ne postupa s nama po grijesima našim, niti nam plaća po našim krivnjama. Jer kako je nebo visoko nad zemljom, dobrota je njegova s onima koji ga se boje. Kako je istok daleko od zapada, tako udalje od nas bezakonja naša. Kako se Otac miluje dječici, tako se Gospod smiluje onima koji ga se boje. Jer dobro zna kako smo zazdani, spominje se da smo prašina. Dani su čovjekovi kao sjeno, cvate kao cvijetak na njivi. Jedva ga dotakne vjetar, već ga nema. Ne pamti ga više ni mjesto njegovo, ali ljubav
Gospodnja vječna je nad onima što ga se boje i njegova pravda nad sinovima sinova. Ljubav Gospodnja je vječna nad onima koji ga se boje i kao svoju, Pavao piše, kao svojoj ljubljenoj djeci. I zato što ih ljubi, zato što ih voli, ne može dopustiti. Znači da njegova djeca idu nekim svojim putem. I tako Bog isto radi. Znači Bog nas ljubi. I Bog je s nama veoma strpljiv, braćo i sestre. Bog za nas ima strpljenja. I nekada nismo onakvi kakvi trebamo biti. Ali Bog nas opet oslovljava kao svoju ljubljenu djecu. I isto tako, apostol Pavao kaže da bezbroj učitelja imate u Kristu, a ipak nemate mnogo otaca. I kad ovdje kaže da imate mnogo učitelja, ovdje se misli na roba. Znači ono vrijeme rob koji je po uputama znači oca i pod nadzorom oca, znači brine se za djecu. I oni su, vodili su djecu u školu, brinuli su se za dobro djece. Međutim, odnos između oca i djeteta je sasvim nešto drugačiji, jer otac se brine. Otac se brine za dobro svoje djece. I Pavao vjernicima u Korintu bio je poput oca i on kaže: ja vas evanđeljem rodih u Kristu Isusu. I Pavao poziva da budu njegovi nasljedovatelji. I u 1. Korinčanima, u 11. glavi, u 1. stihu, apostol Pavao kaže: nasljedujte mene onako kako ja nasljedujem Krista. U 1. Solunjanima 1.6 apostol Pavao kaže: i vi ste primajući riječ u velikoj nevoli s radošću koju daje Duh Sveti postali naši i Gospodinovi nasljedovatelji. I Pavao je bio u svemu primjer. U svemu je bio primjer i Pavao sve što je radio je da se proslavi Krist. U njemu i njegovome životu. Znači Pavao je gledao da proslavi Krista. Pavao se ugledao na Krista. I on kaže: vi se ugledajte na mene, kako sam se ja ugledao na Krista. I znamo kako se Pavao ugledao na Krista. Pavao se ugledao na Krista kroz stradanja, Pavao se ugledao na Krista kroz življenje. I znamo da djeca imitiraju svoje očeve. I kakvi smo mi, takva će biti naša djeca. Međutim, mi ne želimo da naša djeca budu kakvi smo mi. Ali jednostavno je to nemoguće. Često puta mi učimo našu djecu kako treba se živjeti, kako treba se ponašati. Međutim, pitanje je kako mi živimo, kako se mi ponašamo. Jer djeca gledaju ono što mi živimo, a ne gledaju ono što ih mi učimo ili ono što ih mi poučavamo. I ljudi, znači, treba da slijede nas onako kako mi slijedimo Krista. I ovdje Pavao objašnjava šta znači ugledat se na Krista. Šta to znači? I tamo kada smo u 4. glavi prošli puta smo govorili o tome, kaže apostol Pavao ovako, kaže: vrijeđaju nas, a mi blagoslivljamo. Kakva je nama korist, braćo, sestre, ako nas ljudi vrijeđaju, a mi vrijeđamo njih? Nikakva korist i od toga nije. Kaže: progone nas, a mi strpljivo podnosimo. Strpljivo podnosi, ocrnjuju nas. Pričaju loše o nama. A kaže: mi uzvraćamo lijepi. Na svako zlo mi uzvraćamo sa dobrim. Jer nema nikakve koristi ako na zlo uzvraćamo sa zlom. I zato Pavao radi toga šalje Timoteja, svoga ljubljenog i svoga vjernog sina u Korint. I kaže: on će vam dozvat u pamet moja pravila vladanja u Kristu, kako ih učim svagdje, u svakoj crkvi. I Timotej jeste duhovni sin Pavla. I možemo pogledati da vidimo malo ko je bio Timotej. U djelima apostolskim u
16. glavi čitamo ovako u 1. i 2. stihu. Poslije toga stiže u Derbu, zatim u Listru, tu bijaše neki učenik imenom Timotej, sin pokrštene Židovke, a oca Grka. Uživao je dobar glas među braćom u Listri i Ikoniju. Znači vidimo ko je bio Timotej. U drugoj poslanici Timoteju, pismo isto tako, pismo kaže 1.5, druga Timoteju 1.5, kaže oživljujem sjećanja na iskrenu vjeru koja je od tebe, na onu vjeru koja se najprije nastanila u tvojoj baki Loidi i tvojoj majci Euniki, a siguran sam i u tebi. U 3. poglavlju druge poslanice Timoteju, 3. poglavlje 10. stih pa nadalje čitam ovako. A ti si mene vjerno slijedio u nauci, u načinu življenja, u naumima, u vjeri, u strpljivosti, u ljubavi, u postojanosti, u progonstvima, patnjama što me zadašiše u Antiohiji, Ikoniju i Listri. Kakva progonstva strpljivo podnesoh i Gospodin me izbavio od sviju, ali svi koji hoće pobožno živjeti u Kristu Isusu bit će progonjeni, a ti ostani u onome što si naučio i čvrstom vjerom prihvatio, jer znaš od kojih si to naučio. I jer od djetinjstva poznaješ sveta pisma koja te mogu učiniti mudrim za spasenje po vjeri u Krista. Svako je pismo od Boga nadahnuto i korisno za pouku, za karanje, za popravljanje, za odgajanje u pravednosti. Da čovjek Božji bude savršen, opremljen za svako djelo ljubavi. I Timotej je naučio od Pavla da svima bude sve samo da bi neke pridobio za Krista. I Timotej je bio vjeran suradnik Pavla. I Pavao kaže u poslanici Filipljanima 2.20 kaže: nemam naime nikoga po srcu jednaka njemu, tko bi se tako svojski brinuo za vas, jer svi drugi traže svoju korist, a ne korist Krista Isusa. Svi drugi traže svoju korist, a ne traže korist Krista Isusa. I on će vam, kaže, dozvati u pamet. Poželi da ih Timotej podsjeti na njegove puteve u Kristu Isusu. On želi da ih Timotej podsjeti na Pavlovu teologiju. I koja je bila Pavlova teologija? Kaže, jer Krist me nije poslao da krstim, nego da propovijedam radosnu vijest. Krist me nije poslao da krstim, kaže Pavao, već me poslao da propovijedam evanđelje, radosnu vijest. I on kaže dalje, jao meni ako ne propovijedam evanđelja. I u 9.27 kaže naprotiv, ja bijem svoje tijelo, vučem ga kao roba, da sam ne budem odbačen, pošto sam drugima propovijedao. I u Korint je trebao neko da dođe. Oni su trebali pomoć i znači Pavao šalje Timoteja. Znamo kakvi su bili Korinčani. I znamo da je u Korintu bilo svašta. Evo sljedeći puta ćemo govoriti o bludnosti kakve nije bilo ni među poganima. Znači to se dešavalo u crkvi u Korintu. Znamo da su vjernici u Korintu bili nesložni. Znamo da je bilo razdora među njima, bilo prepiranja, bilo je zavisti, bilo je ponosa, bilo je svađe, bilo je osuđivanja. Znači oni su osuđivali i oni su sudili jedni drugima. I prošli puta smo čitali gdje Isus Krist kaže u Evanđelju po Mateju u 7. glavi, Isus kaže nemojte suditi da ne budete suđeni. Jer kako budete sudili, onako će se vama suditi. Kako budete mjerili, onako će se i vama mjeriti. I kaže Pavao dalje, kako ih učim svagdje i u svakoj crkvi. Braćo i sestre, Biblija je jedna. Znači nema jedan standard za ovu crkvu, drugi standard za crkvu u Sarajevu, treći za crkvu u Tuzli, peti za crkvu u Mostaru. Braćo i sestre, standard je jedan. Istina je jedna za sve ljude. Za sve ljude po cijelom svijetu. Istina je jedna kako da živimo.
Znači to uči i Pavao i Timotej i to propovijedaju, znači gdje god idu, oni to propovijedaju. I kaže u izrekama tamo u 27. glavi, kaže nam riječ Božja, 27. glava, 6. stih, jer čestiti su udarci prijateljevi, a lažni poljupci neprijateljevi. Znači, čestiti su udarci prijateljevi. I ako nekoga volimo, braćo i sestre, ako mi nekoga volimo, mi ćemo ga i upozoriti na to stanje, na tu situaciju u kojoj se on nalazi. I u Korintu su se neki okolo uznijeli, kao da ja neću doći k vama. I neki su se pitali, zašto Pavao ne dođe sam? Zašto Pavao šalje Timoteja? Jer Pavao ne smije da dođe. A kaže Pavao, eto me brzo. Ako Gospodin htjede. Drugim riječima, eto me brzo. Ako Gospod da. Ako Gospod da. I Pavao zna da je volja Božja iznad svega. Da je volja Božja iznad njegove volje. I Pavle stavlja volju svoju ispod volje Božje. Znači na prvome mjestu mora biti volja Božja. I on je znao da njegova volja potpuno zavisi od Božje volje. I kad se Krist objavio Pavlu na putu za Damask i kaže mu Krist tu da ide u grad i da će mu se tu kazati šta treba da čini. I to je pitanje koje je Pavao pitao Gospodina mnogo puta. Gospodine, šta hoćeš da čini? I svi bi mi trebali to pitati Gospodina. Gospodine, šta hoćeš da čini? Svi bi mi trebali, braćo i sestre, da se pokorimo Božjoj volji. U Jakovljevoj poslanici, Jakovljeva poslanica, 4. glava, čitat ćemo 13 do 15. Kaže, pazite sad, vi koji govorite, danas ili sutra, poći ćemo u ovaj ili onaj grad, ondje ćemo provesti 1 godinu, trgovati i steći blago. Vi takvi koji ne znate šta će biti sutra, pa što je vaš život? Mi ne znamo, braćo i sestre, šta će biti sutra. Mi ne znamo šta donosi sutrašnji dan. Kaže dalje, pa što je vaš život? Vi ste dim koji se čas pokaže i zatim nestane. Mjesto da govorite, ako Gospodin htjedne, živjet ćemo i činit ćemo ovo ili ono. Vi se sada razbacujete svojim ispraznim govorom. Svako je razbacivanje te vrste zlo. Tako tko dakle može dobro činiti, a ne čini, počinja grijeh. I čitav naš život je u Božjim rukama. I ne znamo šta će nam donijeti sutra. Ništa nije sigurno. Ništa, braće i sestre, u ovome svijetu nije sigurno. Jedina sigurnost jeste u Božjim rukama. Mi smo, kaže, kao vodena para. Mi smo kao dim. Sada jesmo, a sutra nismo. Jedini Bog jeste nepromjenjiv. Jedini je On nepromjenjiv i jedina sigurnost koju mi imamo jeste u Bogu. Izvan Boga nema sigurnosti. I jedan puta je Pavao htio da propoveda riječ Božju u Aziji i to možemo čitati u djelima u 16. glavi, djela 16, 6. stih, kaže ovako, tako prođoše Frigiju i Galaciju, pošto im Duh Sveti zabrani propovijedati riječ u Aziji. I nekad mi ne možemo razumjeti ovo da je Duh Sveti zabranio propovijedati riječ u Aziji. I nekad mi idemo tvrdoglavo na neka mjesta. I nekada mi tvrdoglavo godinama ostajemo na tome mjestu. Mjesto da pitamo Gospodine, mjesto da pitamo Gospodine, ako ti hoćeš, mi ćemo činiti ovo ili ono. I kaže, kada dođeše na granicu Mizije, htjedoše u Bitiniju, ali nije dopustio Isusov duh. Vidimo na 2 mjesta gdje Isusov duh im nije dopustio da propovijedaju riječ.
Ali vidimo treće mjesto gdje je Bog otvorio vrata da mogu propovijedati riječ, to jeste Makedonija. Gospode, šta hoćeš da činimo? Gospode, ako ti hoćeš, Gospode, ako jeste tvoja volja, mi ćemo činiti i mi ćemo raditi u Korinčanima. U Korinčanima u 16. 1. Korinčanima 16. glava, 16. glava, 9. stih, kaže riječ Božja. Kaže, jer su mi se otvorila velika vrata za rad, a protivnika je mnogo. Bog je otvorio vrata za rad, a protivnika je mnogo. I u djelima tamo isto tako, u 18. glavi, kaže 20. stih ovako, kad su ga molili da dulje vremena ostane, nije Pavao pristao, nego s oprosti riječima, opet ću se ako Bog da, vratiti k vama. I otplovi iz Efesa. Opet ću se, kaže, ako Bog da, vratiti k vama. I kaže dalje Pavao, tada ću vidjeti, ne šta govore te oholice, ne šta oni pričaju, ne šta oni brbraju, ne neko njihovo prazno zveckanje riječima. Ne šta oni govore, već kaže Pavao, ja ću vidjeti šta oni mogu. Kaže Pavao, ja ću vidjeti kako oni žive. Braćo i sestre, Bog nije zainteresiran koliko znamo, već koliko toga što znamo provodimo praksu, provodimo u život. Koliko toga što mi znamo, mi živimo. I nekad je bolje da manje znamo, a da više živimo. I Pavle piše ovdje, i piše u stvari u 2. Timoteju poslanicu, piše za posljednja vremena. Kako će to biti? Kako će biti? Znači u posljednjim vremenima. I 2. Timoteju 3.5 kaže ovako, ljudi će biti, ne znam, savoživi, lakomi, umišljeni, oholi, psovači, nepokorni roditeljima, nezahvalni i tako dalje i tako dalje. Onda dolazi do 5. stiha, kaže, on će sačuvati vanjski oblik pobožnosti. Iako su se odrekli njezine sile, njih se kloni. Takvi ljudi se kloni. Oni su se odrekli, znači, Božje sile, jer kraljevstvo Božje nije u riječi. Kraljevstvo Božje jeste u snazi. I u Rimljanima 13.14 kaže nam pismo isto tako. Znači, kraljevstvo kaže nam kako jeste kraljevstvo Božje. I ljudi znaju šta je dobro. I koga god pitamo danas u ovom svijetu, hoće nam reći šta je dobro. Ali ipak ljudi ne čine šta je dobro. Zašto? Zato što ljudi ne mogu činiti ono što je dobro. Ne mogu činiti jer potrebna im je sila Božja. Da ih osposobi, znači da žive. I Pavao je rekao, evanđelje je sila Božja za spasenje svakoga čovjeka. I kaže Pavao njima, da li volite da dođem, šta volite, da dođem k vama sa šibom ili prutom, ili sa ljubavlju i blagim duhom. I to ovisi o njima, to ovisi o Korinčanima. Kako će Pavao doći? Da li će doći Pavao sa šibom ili će Pavao doći sa ljubavlju i sa blagim duhom? Znači ovisi od njih. I kada Gospod, kaže koga Gospod, možemo to pročitati, to je u poslanici Hebrejima, 12. glava, mislim da je 9. stih, kaže ovako, kaže od 7. stiha ćemo čitati, pa kaže, ustrajte u strogom odgoju. Bog postupa s vama kao sinovima, jer koji je sin ako je zbilja sin koga otac ne kara? Kojeg sina? To otac ne kara. Ako ste izuzeti od karanja koje ste svi iskusili, onda ste nezakonita djeca, ne pravi sinovi. Osim toga, naši su nas zemaljski očevi karali, mi smo ih poštivali. Zar se nećemo kudikamo radije podvrći Ocu naših duša da postignemo život?
Oni su nas naime kazali za kratko vrijeme, kako im se činilo da je dobro, a on za naše pravo dobro, da bismo postali dionici njegove svetosti. Doduše svako karanje za sada ne pričinja se nečim što donosi radost, nego žalost. Ali kasnije onima koji su njime uzgajani donosi plod mira, pravednost. Zato uspravite mlitave ruke i klecava koljena i pravo hodite svojim nogama da se hromi ud ne iščaši, nego radije da ozdravi. I kaže, koga Gospodin ljubi, toga Gospodin i kara. I ako se oni nastave ponašati oholo, Pavao će doći sa prutom. Pavao će doći sa prutom kao svaki otac koji ljubi svoga sina. Otac koji ljubi iskreno svoga sina. Otac koji iskreno voli svoju djecu, neće oklijevati. Neće, braćo i sestre, oklijevati do protrijebi prut ili šibu, kada je to neophodno za dječje dobro. Izreke, s time ćemo i završiti. Izreke 23, stihovi 13 do 14, kaže ovako: ne uskraćuj djetetu opomene, jer udarivši ga šibom neće umrijeti. Braće i sestre, neće umrijeti. Nemoj udariti rukom, nemoj udariti šakom, nemoj udariti dijete bokserom, već kaže udari ga šibom, jer neće umrijeti od šibe, od pruta. Ali kaže, biješ li ga šibom, ali mu dušu iz podzemlja izbavljaš. Amen. Pomolit ćemo se. Gospode, hvala ti za ovu večer, hvala ti za ovu priliku da smo ovdje u Tvome domu, Bože. Hvala ti za priliku da čitamo Tvoju riječ, koja jeste istina, Gospode. Hvala ti što je Tvoja riječ nama standard, nama uputa u život. Gospode, vidimo apostola Pavla koji nam može biti primjer u svemu. Gospode, onako kako su Korinčani postupali prema njemu, on ne vraća istom mjerom, Gospode. On se obraća njima kao ljubljenoj djeci. Kao ljubljenoj djeci do kojih je njemu stalo, Gospode. On ih ispravlja, on ih popravlja, Gospode, kroz Tvoju riječ i sa Tvojom riječju. Hvala ti na tome. Hvala ti što vidimo da apostol Pavao tražio Tvoju volju za svoj život. Tražio Tvoju volju, da li da dođe u Korint, da li da ide na neko drugo mjesto, Gospode, tražio Tvoju volju. Ja te molim, pomozi nama, Isuse, da tražimo Tvoju volju. Da pitamo Tebe, Gospode, šta da činimo, kad hoćemo nešto raditi, nešto praviti, Gospode. Da pitamo Tebe, Gospode, šta da činimo, Gospode. I stvarno se želimo biti primjer isto tako Isuse drugim ljudima. Da možemo i mi reći, Gospode, da nasljeduju ljudi mene kao što ja nasljedujem Krista. Da svaki od nas pojedinačni to može reći, da ljudi nasljeduju nas kako mi slijedimo Krista, Gospode. U stradanju, u patnjama, u trpljenju, Gospode. U životu, Gospode. Da ljudi mogu vidjeti u nama Tebe, Isuse. Želimo Tebi donijeti slavu i hvalu i Tvome svetom imenu, koji za svakog drugog imena, imenu Isusa Krista.